Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacija. Na sjednici gradskog vijeća koja će se održati u četvrtak 6. srpnja gradski vijećnici raspravljat će i o odluci između ostalog o dugoročnom zajmu Evropske investicijske banke za financiranje razvojnih projekata grada Splita. No prije nego vijećnici odbiju ili usvoje ovu odluku o zaduženju od 150 milijuna eura kao i projektima koji će se tim novcem financirati, javnosti je govorio splitski gradonačelnik Ivica Puljak. U četvrtak će vijećnike dočekati prijedlog vladajućih da grad Split nakon rebalansa proračuna donese odluku o zaduživanju u Europskoj investicijskoj banci, a okvirni zajam bio bi 150 milijuna eura s rokom otplate od 25 godina. Mi smo sve materijale uputili vijećnicima, napravit ćemo u danima koji dolaze i konzultacije sa svim drugim političkim strankama, napravili smo to sa SDP-om, sada ćemo to napraviti s oporbom, da im objasnimo vrlo, vrlo detaljno o čemu se radi i da im odgovorimo na bilo koje pitanje koje imaju, ali naravno bit će diskusija na gradskom vijeću i mi se nadamo, to sigurno smo da će to gradski vijećnici podržati. S tom bankom, kao što znate, i time to smo već izvještavali javnosti, već 6 mjeseci s njima razgovaramo i s njima smo dogovorili kredit, okvirni kredit se to zove, za financiranje gradova koji su podigli mnogi evropski gradovi. Grad Split će biti prvi, ja se nadam ako to bude pozitivno na gradskom vijeću, prvi grad u Hrvatskoj koji će tako nešto napraviti, a nakon nas slijede i ostali gradovi koji su isto tako u razgovorima sa Europskom investicijskom bankom. Kaže kako bi se radilo u javnim projektima, najveći dio novca išao bi u izgradnju vrtića i škola. Tu su plaža Žnjan, tehnološki park Dračevac, digitalna infrastruktura za razvoj i za gradske tvrtke, a i za poduzetnike u budućnosti, pametni prometni sustav, izgradnja 2 javne garaže i 2 garaže Park and Ride, jednu na Lovrincu i jednu na Lovretu, energetska obnova vrtića i škola, dom mladih, solarne elektrane na krovovima javnih zgrada i parkirališta, škverska ambulanta, izgradnja 4 nova i rekonstrukcija 1 vrtića, nadogradnja 9 škola, izgradnja centra za autizam, izgradnja nove škole na Kili kad pronađemo za to zemljište, izgradnja 6 novih školskih dvorana, izgradnja sportskog centra na istoku grada s bazenom, to je ono na Mejašima što smo neki dan prezentirali, izgradnja sportskog centra Plitviće u Žrnovnici, izgradnja šetnice Dujlovo Stobreć, izgradnja rive u Stobreću, izgradnja komunalne infrastrukture za novo Posovo naselje u Korešnici, pročistač vode na Karepovcu, izgradnja nekoliko cesta i nogostupa. Ono što je jako važno za istaknuti je da svi ovi projekti koje smo mi nominirali za taj ukupni kao iznos zajma, svi oni su morali proći kroz provjeru prihvatljivosti, znači od strane EIB-a, gdje se uzima u obzir i Pariški sporazum i još nekakvi dodatni zahtjevi Europske investicijske banke. Nakon što smo dostavili tu listu i prošli kompletnu provjeru, ona je na neki način nominalno prihvaćena od strane EIB-a i upravo je na taj način zapravo dođeno do ovog iznosa od 150 milijuna eura okvirnog zajma. Cijeli postupak je odrađen, ističe pročelnica Upravnog odjela za ekonomske poslove Olenka Dadić, prema zakonskim procedurama u suradnji s Ministarstvom financija. S obzirom da je ovaj financijski instrument novi u Republici Hrvatskoj, gdje je grad Split zaista prvi otkriva ovaj financijski instrument skupa sa Europskom investicijskom bankom, a nakon njega evo i drugi gradovi su u komunikaciji za financiranje također kapitalnih projekata koje inače redovnim sredstvima ili redovnim prihodima iz gradskog proračuna nije moguće financirati. Mi smo naravno razgovarali s ministarstvom, ne samo mi, nego i Europska investicijska banka isto tako, da s obzirom da se radi o jednom novom instrumentu, da se sve to tehnički dobro posloži. Bilo je tu dosta razgovora i dosta interakcija, tu su bilo uvijek vrlo konstruktivni razgovori, s obzirom da se zaista radi o jednom instrumentu koji je važan za razvoj gradova koji će podignuti i ostali gradovi u Hrvatskoj. Mi smo praktički odradili jedan posao i za sve ostale gradove koji sada dolaze, tako da smo pripremili odluku da ona ima najviše šanse da zaista ministarstvo to u konačnici i prihvati, jer je tu bilo dosta tehničkih detalja za raspraviti i razmotriti. Splitski gradonačelnik komentirao je i kamate za kredit, za koje kaže kako su najpovoljnije na tržištu. U ovom trenutku je kamata 3,5% kad bi se sad računala, to je kamata koja se računa u trenutku kad se podigne tranša kredita, ali one su sigurno najpovoljnije na tržištu, jer ostale banke koje nude kamate neke od banaka, javnih banaka, one uzmu sredstvo od EIB-a, onda nude svoje
usluge, onda su sigurno te kamate veće. Gradonačelnik Puljak je istaknuo kako je benefit predstavljenog kredita u tome što su moguće i izmjene projekata, a ono što je važno je da se radi o zelenim i digitalnim projektima koji su propisani ciljevima Europske unije. Prvi čovjek splitskog HDZ-a Tomislav Šuta održao je pred Banovinom konferenciju za medije na kojoj je govorio o zaduženju grada i projektima. Ono što možemo kazati je da je ovo jedno od najvećih zaduženja u povijesti grada Splita. Nepotrebno je, preskupo i netransparentno, kazao je Šuta. Ovo je najveće zaduženje u povijesti Splita. Kredit od 150 milijuna eura će proizvesti zaduženje, odnosno otplatu kamata u iznosu od gotovo 80 milijuna eura. Zamislite što se tim novcem može izgraditi, kaže šef oporbenog HDZ-a u Splitu. Gradonačelnik pompozno najavljuje renesansu. Gradonačelnik spominje da je ovo kredit kao da nam se daje, međutim ovo je kredit koji zadužuje buduće generacije našeg grada Splita, sve građane i njihovu djecu na narednih 25 godina. Ono što je razočaravajuće za samog gradonačelnika da ove iznose koje planira zadužiti, znači okvirni kredit od 150 milijuna eura, a odluka koja će prva ići za prvi dio kredita je na 71 milijun eura sa kamatama od 37 milijuna eura, što je jako pogubno. Šuta kaže kako projekata uopće nema. Konstatiramo sljedeće, projekata nema. Projekti koji su tamo navedeni niti nemaju građevinsku dozvolu, a kamoli išta drugo. Što to znači? Znači da projekti nisu spremni i da je u ovom trenutku sve skupa nepotrebno. Postavljamo pitanje zašto gradonačelnik nije sagledao ponude i drugih banaka i cijelo tržište i utvrdio postoji li nešto jeftinije. Zašto gradonačelnik uzima ovako velik kredit? Zašto za pojedine projekte ne uzima parcijalno kredite ili na neki drugi način ovo definira? Konkretno, najveći iznos u ovoj cijeloj odluci od 71 milijun eura odnosi se na sam Žnjan. Tamo su naveli da će se iznos kredita biti 22 milijuna eura za taj projekt. Međutim, ono što bih izdvojio, da bi se sredstva mogla kao kapitalna pomoć dodijeliti Žnjanu d.o., potrebno je da ovaj projekt bude evropski projekt Žnjan. Žnjan za sada nije evropski projekt i teško da može biti s obzirom da je riječ o koncesiji, to je gospodarska djelatnost i pitanje je zbog čega unaprijed gradonačelnik se ponaša kao da je to već evropski projekt i ide u zaduženje za ovo sve skupa. Apelira na sve gradske vijećnike da ne prihvate ovakav prijedlog. Ono što je frapantno i za gradonačelnika koji je najavljivao renesansu i transparentnost, mi ovdje vidimo da pred gradske vijećnike stavilo se svega 6 dana da ovako jedan ključni dokument koji govori o 25 godina ropstva za ovaj grad, za naše građane, za našu djecu, se stavlja pred gradske vijećnike i ono što tražimo od gradonačelnika da se ovaj ugovor, ova odluka, da se sve skupa odgodi hitno. Pozivamo sve gradske vijećnike na razum, uključujući i vijećnike centra, SDP-a i naravno Most, Domovinski pokret i sve druge ostale vijećnike koji su u gradskom vijeću. Dodaje da se dalo svega 6 dana gradskim vijećnicima da se upoznaju s materijalom. Traži da se cijela odluka odgodi te poziva sve vijećnike na razum. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban i ravnatelj javne ustanove RERA Jozo Sarač u prostorijama vatrogasne zajednice predali su glavnom županijskom vatrogasnom zapovjedniku Ivanu Kovačeviću kontejner za vatrogasnu opremu u slučaju poplava. Vrijednost kontejnera je 335.000 eura. Splitsko-dalmatinska županija u partnerstvu s javnom ustanovom RERA kroz projekt STREAM nabavila je kontejner i opremu za poplave županijskoj vatrogasnoj zajednici. Ovo je stvari kontejner, znači nije vozilo i on se diže na kamion, a znači nam puno, ne samo nama ovdje u gradu ni u županiji. Ovo je u biti projekt županije preko RERA, europski projekat i dodijeljen će biti županijskoj vatrogasnoj zajednici na korištenje. Međutim, ovo je napredak ne samo, kako sam kazao, za nas, nego i za cijelu Republiku Hrvatsku. Znate da vatrogasni sustav djeluje svugdje, to je najjača operativna snaga civilne zaštite i sustava domovinske sigurnosti.
i kad je bio potres u Zagrebu i potres Petrinja, Sisak i kad su bile poplave po Slavoniji i Gunja, vatrogasci odavde su intervenirali. Ali onda imamo ekipe iz dobrovoljnih vatrogasnih društava i javnih vatrogasnih postrojbi, svako sa svojom opremom, onda tu ima malo i različite opreme i svega, ovako sve imamo unificirano na jednom mjestu, puno smo brži, samodostatni smo i to je jedan veliki plus. Vrijednost kontejnera i opreme je 335 tisuća eura, a župan Boban kao najveću prednost navodi mobilnost kontejnera. Dakle, gdje se poplava dogodi na bilo kojem području naše Splitsko-dalmatinske županije, naravno, bit ćemo širokogrudni prema drugim županijama ukoliko to bude potrebno, stavi se na kamion i dovede. Vidite koliko pumpi ima na njemu, koliko crijeva, koliko sve kompletne opreme. To je iznimna prednost ovog kontejnera. Po našem mišljenju sve ono što nam treba za djelovat na jednome području. Evo samo imamo 3 km vatrogasnih cijevi koji su spremni za prepumpavanje, ima za prvi udar 1000 vreća u koje se puni pijesak, imamo 20 pumpi, 10 kapaciteta 800 litara u minuti, 10 kapaciteta 400 litara u minuti, to vam je ovo za ispumpavanje objekata, podruma, sve te pumpe imaju dodatnu opremu sa sobom, znači imaju i svoje kabele i za prenošenje i svi vatrogasci imaju i svoje lampe i suha odijela da mogu proći kroz vodu i čizme i konope i apsolutno sve što smo mislili da treba, što smo iz iskustva do sada vidjeli da nam treba u takvim intervencijama. Kontejner i oprema nabavljeni su u sklopu europskog projekta Stream, kojeg je javna ustanova RERA dobila s još 16 partnera. Partneri su od Dubrovnika do Istre sa naše strane Jadrana, ali i sa druge strane kolege iz Italije. Ukupna vrijednost projekta sa svim projektnim partnerima je 9 milijuna i 411 tisuća eura. Od toga dijela 446 tisuća eura se odnosi na partnersku RERA i aktivnosti RERA koje je RERA imala. Dakle, svjedoci smo sve većih klimatskih promjena, iznenadnih oluja, iznenadnih nevremena, požara, poplava i ovo je samo jedan od niza projekata koje javna ustanova RERA provodi kada su u pitanju klimatske promjene i zaštita okoliša. Kroz projekt će se razviti modeli predviđanja poplava, educirat će se članovi stožera za zaštitu i spašavanje, kao i pripadnici hitnih službi. Provedbom projekta će se podići kapaciteti hitnih službi kako bi bile spremne u što kraćem vremenskom roku odgovoriti na hitne slučajeve, prvenstveno na poplave. U samom projektu sa projektnim partnerima su napravljene i karte rizika od poplava, karte opasnosti, plan prevencija, ali i sustav ranog upozoravanja na elementarne nepogode, u ovom slučaju poplave. Znamo da veliki hazardi prouzrokuju i ljudske žrtve i materijalna imovina, i materijalnu imovinu i uništavanje gospodarskih objekata. Dakle, s ovim projektom ćemo pokušati u slučaju takvih elementarnih ugroza dati rješenje da takvih šteta bude što manje. Nije to jedino ulaganje Splitsko-dalmatinske županije u vatrogastvo, a ističe se projekt Vučevica, regionalno središte za osposobljavanje operativnih snaga sustava vatrogastva. Prilikom opremanja konačnog FAJSPIL-a u Vučevici, jučer sam imao prilike obići radno obići FAJSPIL u Vučevici, sret se sa ljudima koji instaliraju opremu gore, Slovencima i Nizozemcima. Kad oni kažu, koji su gotovo po cijeloj Europi instalirali tu opremu, da nema gotovo nigdje u Europi takav trenažni centar, onda nam je zaista srce ispunjeno. Sastavni dio tog trenažnog centra će biti i ovaj kontejner. Isto tako je poznato da smo evo svega godinu dana otvorili i vatrogasni dom u Selcima, a prije toga smo otvorili zaista respektabilan vatrogasni centar u Supetru na Braču, a negdje do konca ljeta nas očekuje i otvaranje vatrogasnog doma u Dugom Ratu. Svečano otvaranje Vučevice, otkriva župan Boban, očekuje se početkom rujna. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!